Budući da je Hrvatska opredijelila se na to da ima digitalnu budućnost, okrenula se digitalizaciji javne uprave i svih postupaka, iznimno je važno da se ta digitalizacija osjeti i u samom uredskom poslovanju svake gradske uprave. Službenici su vidjeli da postoji potreba da se digitalizira sustav, pa u razgovorima između kolega koji rade i u drugim sustavima došla je informacija da postoji programsko rješenje koje može govor pretvoriti u tekst. Konkretno u našem slučaju došlo je iz redova sudstva. Promiču ime grada Koprivnice i pronose ga diljem Hrvatske. Grad Koprivnica uvidio potrebu da digitalizira svoje sjednice i omogućuje automatsko pisanje zapisnika kada govornici su prisutni na tim sjednicama. Newton Dictate pokazao se kao odlično rješenje koje nudi upravo to što je nama bilo potrebno za digitalizaciju potreba u gradskoj upravi. Stari sustav koji smo imali kada smo snimali audio zapis, sama pretvorba tog govora u tekst, znači to je radila osoba, rekli bi pješice, je moglo trajati i nekoliko dana do nekoliko tjedana. Stručne službe koje rade na poslovima gradskog vijeća, ali i poslovima svih drugih organizacija sastanaka, pogotovo službenici koji na tome rade, njima je itekako od pomoći ovakav sustav, budući da im smanjuje vrijeme koje je potrebno za pripremu zapisnika i drugih dokumenata nakon održanog sastanka. Vrijeme uštede se kreće od nekoliko sati do nekoliko dana, možda čak i tjedan, ovisno o količini podataka koje je potrebno staviti u zapisnik. Prednost sustava je da zapisnik može biti gotov nakon što je gotov i sastanak. Ovo je još jedan projekt gdje radimo na digitalnoj transformaciji grada Koprivnice, gradske uprave i svih onih institucija koje čine našu upravu i sigurno je da nam jako puno znači prije svega što smo prvi grad u Hrvatskoj koji je uveo ovaj model praćenja sjednica i pisanja zapisnika, ali ono što mogu reći da je to ubrzalo podosta procesa i podosta papirologije koju nažalost u Hrvatskoj još uvijek imamo i moramo zadovoljavati. Vjerujem da sa ovakvim primjerima, sa ovakvim partnerima kakve mi imamo, možemo raditi na nivou ne samo grada Koprivnice i Koprivničko-križevačke županije, nego i cijele Hrvatske takve iskorake, jer budućnost je u digitalizaciji, ubrzavanju procesa, u izbjegavanju papira i korak po korak idemo u jednom cilju koji smo si zacrtali davno prije, a kad smo ušli u Europsku uniju, malte ne smo ga i prihvatili. Svaki sustav koji je dobar, koji se pokazao učinkovitim, svakako bi ga trebalo preporučiti i koristiti u svojem poslovanju.